Sutra je na programu svih 8 utakmica 29. kola prve županijske nogometne lige Vukovarsko-srijemske, ujedno je to i pretposljednja ovosezonska dionica. U Županji Sladorana dočekuje momčad Iločkog Fruškogorca, u Komletincima gostuje Vinkovački Dilj, Vođinačka Mladost ugostit će ekipu Hašk Sokola iz Starih Jankovaca, a Vrbanja čeka Šiškovačku Budućnost. U Cerni pak igraju Tomislav i Slavonija iz Soljana, u Gradištu Slavonac i Borinci iz Jarmine, a sutra su na programu i dva derbija Začelja. U Nuštru Nosterija dočekuje susjede iz Bršadina, dok će u Bošnjacima snage odmjeriti Zrinski i Antinska Mladost. Svim utakmicama početak je zakazan u 18 sati.